hoću li uspjeti odraditi rezultat i onda ako nisam zaradio, nisam odradio dobar rezultat, kakva će to biti, kakav će to biti kraj moje karijere? Zaista, ako ćeš govoriti o kompetentnom čovjeku, dvojba koja stoji. Bo nema sumnje da stoji. Nema sumnje. To je gospodin u, sa ogromnim iskustvom i za sebe. sa tržišta koje to znanje i iskustvo cijeni i onda dolazimo u okolnosti koje su teške. Koje jednostavno jednostavno rade ovaj cijeli poremećaj. Sigurno je sigurno da jedan takav, ja mogu slobodno reći jer sam dugo radio s njim genijalac, treba i neku svoju potvrdu, potvrdu pažnje, potvrdu, potvrdu njegove kvalitete, potvrdu njegove osobnosti, da taj dogovor se ispoštuje i da kroz taj novac pod navodnicima se pokaže i pažnja prema njemu da, da, da budi te njegove unutarnje motive, jer ja, ja često kažem za, za nogometaši da su to suvremeni nomadi koji idu danas po svijetu da bi zadovoljili neke svoje osim športskih ambicija i financijske uvjete. I to, su, to je jedan, jedan splet tih okolnosti. Mm -hmm. I, I ja sam kod njega nisam osjetio ono što je javnost Htjela, je krivo akceptirala krivo, apsolutno krivo akceptirala da je to želja za novcem to, to je bila jedna potreba za pažnjom potreba o, za pažnjom, točno koja se, to, to je u stvari jedna, jesu, u jednoj riječi to je, kazano to je tako 100%, da. znači tu nemam nikakve dileme da je to bila, je to bila isključiva potreba za novcem ja vam moram reći da bi ja dvojio bez obzira na njegovu ogromnu, ogromnu kvalitetu i stručnost za, za, koja je neophodna Zagrebu u ovom trenutku ali kada želite nekoga u tako teškom projektu za opstanak osim novca morate imati onaj drugi dio, drugi dio i impulsa i, i potrebe da to, mm -hmm. da to napravite. I, I prvenstveno, prvenstveno sam osjetio da, da tu nedostaje ta pažnja koja bi njega mobilizirala da bi, da bi on mogao, da bi Slažemo on mogao se. napraviti taj prema premađačima. Tu nema dileme.